11. kolo treće Hrvatske nogometne lige Osijek-Varaždin donijelo je promjenu na vrhu ljestvice. Antinska Mladost nakon poraza u Bijelom brdu više nije prva, na tronu je sada Slavija iz Pleternice. Ali evo najprije rezultata 11. kola. BSK Mladost Antin 1-0, Varaždin Vukovar 1991. 4-0, Mladost Ždralovi Belišće 2-1, Oriolik Bjelovar 0-0, Đakovo Kroacija Podravina 2-1, Slavija Slavonija 4-1, Međimurje Višnjevac 1-1 i Koprivnica Virovitica 6-0. Kako reko smo, vodi Slavija s dva boda više od Antinske Mladosti, BSK i Bjelovara, a tri više od Podravine, Mladosti iz Ždralova i Višnjevca. Na dnu Virovitica, koja je i dalje u bespreglednom nizu poraza, bez jednog osvojenog boda. Odigrano je i 11. kolo regionalne lige Slavonije i Baranje. Otok Marsonija 0-1, Grafičar Vodovod Jadran 3-2, Bobota Agrar Hajduk 2-1, Vutek Sloga Bedem 1-2, Željezničar Našk 1-0, Čepin Zrinski Jurjevac 0-2, Graničar Vihor 4-0 i Mladost Cernik Metalac 3-1. U vodstvu je Marsonija s 26 do sada osvojenih bodova, Brođane u stopu prate odlični Ivankovčani, Bedem ima 24. Metalac je unatoč porazu u Cerniku zadržao treće mjesto, 21 bod i tako dalje. U najneugodnijoj situaciji je Otok koji je sa samo 7 bodova na začelju ljestvice. Naški je predzadnji s 10, Županjski Graničar je još malo odmaknuo od dna, ali daleko je to još od komotne pozicije sukladne klubskom ugledu i tradiciji. U 10. kolu Međužupanijske nogometne lige Osijek-Vinkovci gosti nisu osvojili niti jedan bod. Mladost Vođinci Nosterija 1-0, Slavonac Vrbanja 2-0, Jedinstvo Olimpija 3-0, Slavonija Torpedo 6-1, Darda Fešk 4-2 i Valpovka Fruško Gorac 5-1, slobodna je bila Bogdanovačka Kroacija. Jedinstvo iz Donjeg Miholjca i Vođinačka Mladost i dalje su u vodstvu na diobi prvoga mjesta s 22 osvojena boda. Treća je Slavonija iz Soljana s 18, četvrto mjesto dijele Nosterija i Fešk s po 17 i tako dalje i tako bliže. Prva ovo sezonska pobjeda nije pomaknula Valpovčane zna, ali ih je primaknula Olimpi i Torpedu na samo bod za ostatka. Zanimljivo i vrlo efikasno 10. kolo odigrali su i članovi prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske, u kojem su svi zabili ponešto. Budućnost Radnički 2-4, Sloga Dilj 3-2, Hašk Sokol Hrvatski Sokol 2-1, Rašk Sladorana 3-3, Šokadija Frankopan 3-2, Vidor Matijević Tomislav 3-1 i Slavonac Mladost Privlaka 4-1. Na prvom mjestu je Slavonac iz Gradišta s 24 boda, drugi je Tomislav 22, treći Vidor Matijević 21, koliko ima i četvrto plasirana Sloga iz Novih Mikanovaca, ugodno iznenađenje budući da se radi o novaku u ovom društvu. Posljednji 14. je Hrvatski Sokol sa samo jednim bodom, Raški je predposljednji s 4, Šiškovačka Budućnost 12. sa 7, a Sladorana 11. s 8 osvojenih bodova. Na ovogodišnjem izdanju Međunarodnog memorijalnog judo turnira Kup Željko Higl, održanog u dvorani Vinkovačke osnovne škole Antuna Gustava Matoša, u ukupno 7 starosnih kategorija, nastupila su 263 natjecatelja. Vrlo smo zadovoljni odazivom. Ove godine, svake godine je mnogobrojniji natjecateljima. Ove godine 21 klub iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Imamo zastupljene sve uzraste od djece, od 8 godina i mlađe do uzrasta juniora. Prvo mjesto u ekipnom poretku osvojila je Osječka Mladost, drugi je bio Soko M iz Prnjavora, a treći dubrovački Ura Nage. Judo klub Vinkovci, organizator i domaćin, osvojio je četvrto mjesto s ukupno čak 45 osvojenih odličja, od toga 6 zlatnih. Članovi judo kluba Njemci, spomenimo i to, osvojili su 11 odličja, srebro i 10 bronci.